Pratimo dakle slučaj koji je najprije živio godinama u medijima, vezan je za dvojben studij sestrinstva koji je bio organiziran u Puli, a u suradnji sa sveučilištem u Kragujevcu i sa fakultetom u Zenici. Eskaliralo je to tako što je otkriveno da su prema dostupnim informacijama 22 diplome hrvatskih građana iz Kragujevca poništene još prije nekog vremena, a čini se da ista sudbina čeka još 22 diplome. Znači li to da će ostati neke medicinske sestre bez statusa koje u ovom trenutku imaju u hrvatskim bolnicama? Ne zna se. Predsjednik njihove komore bio je jutros naš gost koji je rekao da u ovom trenutku u sustavu radi 13 viših medicinskih sestara koje su tražile nostrifikaciju i položile razliku ispita kako bi imale priznat status i u Hrvatskoj. On sad traži od fakulteta u Kragujevcu da kaže je li tih 13 osoba među one 44 sumnjive. No u širem kontekstu kako je tako nešto moguće, pitamo moju sljedeću gošću, to je bivša ministrica znanosti i obrazovanja gospođa Blaženka Divjak. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Čitav slučaj eskalirao je ili je počeo još u vrijeme ministra Jovanovića koji je odlučio zabraniti daljnji rad, odnosno daljno izvođenje tog studija u Puli u trenutku kada se on već izvodio 2 godine. Sad za početak vas pitam što to znači za Hrvatsku da 2 godine je moguće da se održava neki studij, da ljudi plaćaju taj studij, da odlaze na predavanja, polažu ispite, a država tek nakon 2 godine reagira? Pa prije svega, svatko ko se upisuje na studij treba provjeriti je li studij ima određene dopusnice. Sad ja ne mogu reći zašto se čekalo 2 godine, to je znači bilo prije mojega mandata, ali istina je i to da ponekad zapravo ministarstvo čeka da neko pita, prijavi li ovako nešto, a druga je stvar da inozemne institucije moraju kada dolaze u Hrvatsku moraju obavezno tražiti da se provjeri da li oni rade u skladu sa zakonom. A to da je očito taj studij u Puli ukinut, on je ukinut s razlogom. Zato jer nije ispunjavao, nije ispunjavao uvjete kvalitete studija koje treba imati bilo koji studij, a onda još posebno i studij sestrinstva koja je eto jedna regulirana profesija gdje se radi s ljudima i gdje je stručnost zapravo najvažnije osigurati prvo tijekom studija, a onda i održavati kontinuiranim edukacijama poslije. Mislim, ja znam za taj slučaj s obzirom da se postupak nastavljao, dakle tužbe, kontratužbe i u mojem mandatu, mi smo cijelo vrijeme bili na poziciji da taj studij u Hrvatskoj nije imao što tražiti. A druga je stvar da polaznici kada dolaze na takvu instituciju, ja mislim da rijetko tko može reći da ne zna da to nije institucija koja je akreditirana, jer je to bilo i u medijima i na sve druge načine pokriveno. A evo, ja mislim da kada se govori o odraslim ljudima, odraslim polaznicima, da nema tu izgovora da netko nije znao da je znači ta institucija i taj studij ukinut. Je li ovo usamljeni slučaj u Republici Hrvatskoj ili mi imamo i šire prisutan problem dvojbenih institucija koje tvrde da će moći izdati dvojbene diplome? Pa nema puno takvih slučajeva. Dakle, imali smo nekoliko takvih slučajeva. To je uglavnom, čak smo imali za srednjoškolske programe, ali uglavnom taj korak nije toliko sporan jer se to na vrijeme, ja bar mislim, barem u posljednje vrijeme rješava. Međutim, ono što je sporno je kada se diplome uvoze, pod navodnicima. Znači, netko završi u nekoj državi koja nema dobro uspostavljen sustav osiguravanja kvalitete. Mi smo imali puno primjera iz Bosne i Hercegovine, pa evo sada i ova iz Srbije, gdje država ne kontrolira u dovoljnoj mjeri, odnosno institucija ne osigurava da su te diplome vjerodostojne. E sad, tu imamo dva slučaja. Jedan je gdje se krivotvori isprava, znači gdje netko ko recimo želi biti medicinska sestra krivotvori ispravu. Dakle, to je jedan slučaj. A drugi slučaj je gdje institucija na različite načine izbjegava raditi kvalitetno prema određenim standardima koje trebaju, ili još gori slučaj, to ovdje imamo,
a to je da imamo lopove i varalice u samoj instituciji koje onda rade za svoj džep i svoju korist i na veliku štetu kako polaznika, tako i korisnika usluga kasnije, ovdje konkretno medicinskih sestara, ali imali smo i takve primjere za, znači, u obrazovanju. Znači, mi smo u obrazovanju u godinu dana provjerili 70.000 diploma. Znači, to se da napraviti. To ne znači da nešto kroz to sito nije prošlo što nije trebalo proći, ali 70-ak isprava se našlo takve koje su bile krivotvorene. Znači, i ovo se moglo, ja mislim, ipak ranije detektirati da takvi, dakle, da medicinske sestre koje su upisale, očito sa srednjom školom upisale taj fakultet, dolaze sa ispravama koje nisu valjane. Hoće li išta promijeniti, odnosno hoće li utjecati na položaj, pretpostavlja se 44 osobe iz Republike Hrvatske, ako se otkrije da je u pitanju samo financijska malverzacija unutar Srbije, jer Srbija je uhitila dotičnog bivšeg dekana zato što taj novac koji je uzeo nije završio u sustavu znanosti i visokog obrazovanja Republike Srbije. Da li ikakva razlika za položaj tih ljudi znači ako te diplome budu upitne samo zbog njegove financijske malverzacije, odnosno ako budu upitne zbog programa koji stoji iza toga u Kragujevcu, odnosno iza toga jesu li oni uopće polagali ili ne te ispite? Da, to je bitno. Znači, prvo, kako su se upisale? Znači, ako su se one upisale s programa koji nije verificiran, primjerice da imaju prethod dvije godine ili godinu dana završene na programu u Puli koji nema akreditaciju, kako su se onda upisale tamo, ko je priznao te ispite pod navodnicima, ako pak je to ista institucija, kako se provodila postupak osiguravanja kvalitete, znači to je sve sada dvojbeno. A druga je stvar, kod upisa, oni su valjda morali sravniti nekakve ispite ili vidjeti što je prije položeno, kako je položeno, znači za to postoje procedure za koje će, ja sam sigurna, znači i policija, a i druge nadležne institucije u Srbiji ustanoviti. Ako pak se radi samo o tome da je neko njihov novac ukrao, znači umjesto da je taj novac završio na fakultetu, je rektor, dekan ili neko drugi taj novac stavio u svoj džep, a da oni za to nisu znali, je to onda druga priča. Ja mislim da je tu sad, tu će biti dosta teško utvrđivati sve ove činjenice s obzirom da je situacija dosta zamršena. Znači nije to nešto gdje bi bilo kao što smo imali takvih primjera gdje se diploma krivotvorila ili je neko omogućio stjecanje da neko dobije papir, a da prije toga nije položio ispite. Znači to je lakša situacija nego što je ova, ali ja bih rekla da tu imamo osim ovog pravnog elementa, imamo jedno etičko-moralno pitanje. Znači ja se pitam osobe koje su išle upisivati studij za koje je bilo evidentno da nije na razini kvalitete kakav bi trebao biti u Hrvatskoj, ima drugi studija sestrinstva, znači upišu takav studij, taj studij se ukine i onda umjesto da se sada pokuša naći institucija koja će zadovoljiti i kvalitetom, a ja sam sigurna svako od nas ko studira, odnosno ko želi pošteno studirati, traži kvalitetan studij. Znači, umjesto da se to sada traži studij koji će zadovoljiti kvalitetu, ne, onda ti isti polaznici idu i dalje linijom manjega otpora. Ja mislim da, velim, osim pravnog aspekta, tu ima i ovaj etički aspekt. A ono što je zapravo pomalo začudno, da i Ministarstvo zdravstva i Komora medicinskih sestara tehničara oko toga nemaju neki stav. Pazite, to je regulirana profesija. To je čak, ja bih rekla, daleko veći problem nego ako neko krivotvori ili ima neispravnu ispravu u području koje nije regulirano. Neću sad spominjati neka područja, ali baš ovo zdravstvo, znači liječnici, medicinske sestre, to je regulirano i na razini Europske unije. Pa imamo i problem kako ćemo se prema tim standardima na razini Europske unije odnositi. Iako što? Nije to samo naš problem, budimo iskreni, u Hrvatskoj. Dakle, tih problema ima cijela Europska unija s takvim diplomama, sličnim diplomama, i tu je sada i ima i dosta projekata koji se pokreću u smislu da se na razini Europske unije preko različitih digitalnih potvrda rješavaju ovakvi problemi. Ali to ne znači da mi trebamo
spavati zimski san i čekati da to Europska unija riješi. Jer se da I riješi. Upravo sam to za kraj htio pitati. Dakle, vi kažete neznanje ne opravdava punoljetne ljude. Međutim, malo prije i predsjednik komore medicinske stara kaže da imaju veliki problem sa time da im dolaze recimo sa ljudi sa dvojbenim diplomama privatnih sveučilišta, odnosno privatnih visokoobrazovnih institucija, prije svega iz Bosne i Hercegovine. Može li odgovorna država na temelju ovog slučaja bi li trebala, recimo, pitam vas to u kontekstu onoga što bi možda ministar Fuchs mogao sada napraviti, bi li možda bilo mudro napraviti na temelju ovog slučaja iskorak dalje, pa onda barem od ovog trenutka obavještavati sve maturante da je studiranje u trećim zemljama na privatnim institucijama potencijalno rizik. Ne bi li na taj način uz minimalni angažman država ipak mogla više poraditi na osviještenosti mladih? Pa svakako bi trebalo raditi na transparentnosti i o tome razgovarati i reći što do sada, dakle što smo do sada ustanovili. Ja ću vam samo reći primjer, mi kad nismo mogli u obrazovanju provjeriti diplome koje su izdane na nekim sveučilištima u Bosni i Hercegovini, onda su škole dobile nalog da više takve ne mogu zapošljavati. Ja sad ne znam isto tako da svaka se diploma koja se ne provjeri smatra nevažeća. Znači to su sve bile stvari koje su vrijedile ranije, ja sad ne znam je li sad taj nalog za škole povučen, nije povučen, to treba pitati ministra Fuchsa, ali takve stvari se mogu napraviti i mogu se zapravo uvjetovati. Ali i treba javno reći, znači vi kad se upisujete, to mora biti jasno svakome, vi se upisujete na fakultet, provjerite o kakvoj se instituciji radi. Pogotovo ako se radi o instituciji koja je ili sada tek nastala ili je, kao što vi kažete, iz država koje nisu članice Europske unije, pa onda samim time imaju možda i manjkave sustave osiguranja kvalitete, ili već sada znamo da s nekih institucija, primjerice u Bosni i Hercegovini, dolaze dvojbeni signali ili da se neće provjeriti diploma, to smo imali probleme u mojem mandatu, pa smo zato rekli nema zapošljavanja tako dugo dok se to ne može uspostaviti provjera, ili imate već sada problematičnih i diploma i i jasno je da tu kvalitete nema. Nema tu baš, nemojmo to zamatati u celofan. Moramo reći, znači, ili je situacija takva da ti studiji nemaju zapravo kvalitetu koja je potrebna, ili s druge strane, nažalost, imaju ljude koji vode ili koji tamo rade, koji zapravo nisu u obrazovanju nego u nekoj drugoj profesiji. Ne? Da. Tako da tu nema, dakle, tu moramo biti jasni oko toga. A što se tiče komore, komora isto mora voditi računa da obavještava i kod zapošljavanja i bolnice i sve druge institucije koje koriste usluge. Znači, gdje su ljudi koji su zapravo članovi komore, kako će se ponašati. Znači, ne može sad odjedan put to biti problem kao da do sada nije bio. Pazite, pa ova Pula je ukinuta, mislim, taj studij u Puli je ukinut prije 9 godina, 10, ne? Tako je i naravno ostaje interesantno pitanje koje također možda baca dodatno svjetlo prema dostupnim informacijama. Dakle, 44 su dvojbene diplome hrvatskih državljana, a samo 13 hrvatskih državljana je tražilo priznavanje tih diploma u Hrvatskoj. Zašto sve ove godine, dakle, 31 osoba koja ima diplomu iz Kragujevca nije odlučila ostvariti neko pravo na temelju nje u Hrvatskoj? Mislim da to također baca jedno dodatno svjetlo na čitavu priču. Gospođo Divjak, puno vam hvala na vremenu koje ste izdvojili za naš program. Hvala vama i ovu temu stvarno treba razbistriti dobro.